Bajkovita našička viteška priča ide dalje u još sadržajnijem i raskošnijem izdanju. Domaćini pozivaju posjetitelje da i ove godine dožive osjećaj povratka u prošlost koju priča jedina očuvana templarska crkva u Hrvatskoj. Jednodnevna je manifestacija sada prerasla u trodnevnu, a u petak se počinje stručnim predavanjem na temu viteških redova u Hrvatskoj. Nastavljamo u subotu kad je taj glavni dan same manifestacije koji započinje u 13 sati sa prikazom srednjovjekovnog života, starih zanata, dječjih igraonica, radionica, streljaštva, mačevanja. Predvečer, negdje oko 19 sati, će biti prikaz srednjovjekovne bitke gdje će sudjelovati 7 udruga iz Republike Hrvatske. Zatim koncert naše drage prijateljice Ane Rucner, negdje oko 20 sati, i nakon koncerta veliki vatreni show, ali naravno to ne znači da posjetitelji trebaju otići nakon toga, nego trebaju se ostati družiti jer ćemo imati bogatu eno i gastro ponudu. Crkva Svetog Martina spomenik je nulte kategorije pod zaštitom Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske. Kroz interaktivni prikaz povijesti, posjetitelji će moći izravno okusiti doista jedinstveno iskustvo srednjovjekovnog doba. Trećeg dana manifestacije, u nedjeljom se programu od 10 do 15 sati na rasporedu nalaze prigodne dječje igraonice i radionice, te prikazi streljačarstva i mačevanja, te predstavljanje više kulturno-povijesnih udruga. Djeca će slikati crkvu Svetog Martina onako kako ju oni vide, što će evo biti iskorišteno i za neku buduću izložbu.